Evo, dobar dan. Ja sam Goran Rajić, viši kustos tehničkog muzeja Nikola Tesla i mi se nalazimo u demonstracijskom kabinetu Nikole Tesle. Aha, ću vam ponoviti. Ide sve uživo, recite. Da, samo vi pričajte. I nalazimo se u jednom od najzanimljivijih dijelova tehničkog muzeja Nikola Tesla, gdje vršimo različite demonstracije koje su vezane uz izume Nikole Tesle. Jedna od zanimljivijih demonstracija je sasvim jasno uz upotrebu ovog visokofrekventnog generatora, gdje koristimo prirodni fenomen koji se zove skin efekt, koji uzrokuje da visokofrekventna struja teče obodom vodiča i zato mogu koristiti svoje tijelo kao vodič. U jednoj ruci imamo ovu neonsku lampu, u drugoj bakreni štapić i kada pokrenemo... Evo, znači, svoga tijela kao vodiča, uzrokujemo da ova neonska lampa u mojoj ruci svijetli. To je samo jedan mali dio široke palete eksperimenata kojima odajemo počast životu i dijelu našeg čuvenog izumitelja Nikole Tesle. Jedan od možda najzanimljivijih pokusa, odnosno demonstracija, se događa uz upotrebu ove Tesline zavojnice, gdje puštamo jako visok napon koji uzrokuje stvaranje električnog luka od metar i pol sa preko milijun volti. Vidjet ćete i sami, stvara se jedan jako dinamičan i zanimljiv dojam i nije čudo što su u Teslu upravo zbog rada na ovakvim, sa ovakvim stvarima proglašavali gospodare Mune. Evo, sada ćemo zaključiti prijenos. Od ovih eksperimenata ovdje je isto tako moguće reći nešto o Teslinom modelu broda pomoću kojeg je on demonstrirao prenos radijskog signala na opće zaprepaštenje ljudi koji su 1898. godine u New Yorku Madison Square Gardenu sudjelovali. Isto tako demonstriramo bežičan prenos energije i jedan od njegovih najčuvenijih izuma, a to je takozvano Teslino jaje, pomoću prezentacijom kojega je on uspio osigurati investitore za svoj izum, je li tako? Pored ovih eksperimenata koji su vezani za lik i djelo Nikole Tesle, tehnički muzej skriva niz izuzetno zanimljivih odjela. Među onima koji su posjećeni, interesantni javnosti su odjel prometa, gdje možete vidjeti različite oblike cestovnog, pomorskog i željezničkog prometa, zatim naš planetari, kao i model rudnika koji je sastavni dio odjela rudarstva, nafta, geologija, gdje posjetitelji mogu vidjeti kako se rudnik transformirao kroz povijest. Isto tako održavamo i povremene prigodne izložbe, trenutno je upravo gore u postavu postavljena izložba povodom 95 godina radija i 65 godina televizije, pa se evo možemo skupa zaputiti i reći nešto više. Može. I od toga izložbi. Evo ga. Muzej je otvoren za u prosincu 1954. godine, možete vidjeti kako je, a za javnost 1963. godine. Ja možda reći što u prošlogodišnjem potresu zagrebačkom, za razliku od ostalih zagrebačkih muzeja, nije naročito stradao, a to imamo zahvaliti činjenici da je izgrađen od drva za potrebe zagrebačkog velesajma u vremenu nakon Drugog svjetskog rata. Ta gradnja se pokazala izuzetno otporno na potresne valove. Evo ga, na ovoj izložbi smo izložili, možemo krenuti ovdje gore od početka. Kao što gledatelji mogu vidjeti, a i prepoznati, ovdje se nalazi niz radijskih aparata i televizora koje smo svi koristili u našim obiteljima tijekom ove dugogodišnje povijesti radio televizije u Hrvatskoj. Posebno smo apostrofirali doprinos
velikana radio, među kojima spominjamo Jamesa Clerka Maxwella, Heinricha Herca, Nikolu Teslu, Marconija, Kučeru i našu prvu spikericu, Guzenu Begović. Ovdje je izložen prvi radio odašiljač iz 1926. godine, s kojim je krenula era radiofonije u Hrvatskoj. To je odašiljač Radio Zagreba, koji je u to vrijeme plaćen 50.000 zlatnih maraka. Ovdje imamo jedan primjer srednjovalnog rizovog radijskog odašiljača, koji je posve funkcionalan i da ga sada uključimo, mogli bismo pomoću njega emitirati. A s ove strane se nalaze najstariji poznati primjerci radijskih aparata, odnosno kristal detektora. Evo recimo ovaj ovdje je bio u vlasništvu Vojka Šaufa, koji je bio jedan od suosnivača Radija Zagreb. Ovdje se nalaze prvi primitivni setovi uz koji su se ljudi mogli priuštiti primanje radijskog programa. To su takozvani primitivni radijski kristal detektori, gdje biste ustranim dodirivanjem komadića minerala, u slučaju Zagreba to je uglavnom bio galenit koji se mogao pronaći na Medvednici, koristili ste taj komadić minerala kao demodulator i tražili biste najbolju točku sve dok svojim slušalicama ne biste začuli radijski signal. Ovdje možete vidjeti različite oblike radijskih aparata iz 1930-ih, čuveni proizvođači Philips i model His Busters Voice, koji je bio engleski proizvođač. Vjerovali ili ne, u našem fundusu čuvamo i radio koji je bio u vlasništvu Božene Begović. Budući ona bila relativno siromašna, tadašnji direktor Radija Zagreb Ivo Stern joj ga je poklonio tako da i ona može uživati u prijemu radija. Imamo i fantastični primjer samogradnje. Ovo je jedan primjer koji je izradio inženjer Miroslav Kolaj, gdje je kombinirao radijski prijamnik, magnetofon i gramofon u jedan uređaj. Kompletne radove na kući što je odradio sam. Dakle, od samih početaka 1920. u Hrvatskoj preko ovih aparata koji su bili rađeni u poratnom razdoblju u čuvenom zagrebačkom RIZ-u, dajemo jedan pregled razvitka radijskih uređaja i tehnologije. Ako ovaj radio, stariji slušatelji će se možda prisjećati ovog, to je takozvani narodnjak ili narodni radio, RIZ BU 357, dakle koncem 50-ih se išlo na ideju da se konstruiraju radijski aparati koji će biti izuzetno pristupačni širim narodnim masama, tako da je došlo do svojevrsne proliferacije radija kao tehnologije i u nas, dakako nešto kasnije nego što je to bilo u zapadnoj Europi, ali ipak evo ga, nekako smo hvatali korak u razvoju. Ako se ne varam, ova izložba je produžena sada. Tako je, ona je otvorena do siječnja 2022. godine, tako da oni koji su zainteresirani mogu slobodno doći i razgledati. Evo, ako bacite pogled s ove strane, vidjet ćete da smo tu izdvojili podatke o najznačajnijim odašiljačima u Hrvatskoj. Izložba je rađena u suradnji sa tvrtkom Odašiljači i veza, koja nam je puno pomogla. I izdvojili smo i nekakve dijelove mjerne uređaje opreme koji su oni koristili. Dakle, iza održavanja jedne takve mreže stoji kompleksan rad i mi najčešće to osjetimo kada se žalimo na nedostatak neke usluge, ali evo, to je kod nas zaista rijetko. S druge strane smo dali mali pregled razvoja i televizora koji su bili upotrebljavani u Hrvatskoj. Od ovih najstarijih, zagrebačka industrija RIZ je televizore proizvodila u suradnji sa nizozemskim, njemačkim i italijanskim proizvođačima, zato što nikad nismo uspjeli ovladati tehnikom izrade najkompliciranijeg dijela televizora, to je kineskog, odnosno ekran, pa smo ih kupovali od njemačkog Telefunkena, nizozemskog Philipsa ili italijanskog Telita. Ovdje smo izložili italijanske, odnosno japanske tranzistorizirane televizore, koji su u stvari svjedoče taj jedan tehnološki napredak i odmak u odnosu na ove televizore domaće izrade. Uskoro se naši domaći proizvođači nisu mogli cjenovno nositi sa tim televizorima, pa su ih počeli uvoziti i prodavati pod svojim robnim imenom, pod svojim robnom markom. Mnogi gledatelji će zasigurno prepoznati ove televizore koji su se koristili diljem Jadrana. Svi ih imamo kod kuća negdje. Tako je, Iskra, Minirama. Vrlo često se koristila u vikendicama, kamp kućicama,
i tako dalje. Evo, možemo sad krenuti malo tamo pa snimiti oko našeg planetarija. Može. Bolji pregled, iz tog mjesta nam se prima bolji pogled na odjel prometa. Ovdje smo napravili čak jednu repliku odašiljača. Čisto da ljudi izbliže mogu promotriti nešto što im je obično nedostupno. Evo, dobro, dođite ovdje. Gledatelji mogu vidjeti, odnosno mogu doći posjetiti prigodnu izložbu koja je otvorena povodom mjeseca Hrvatske knjige, koja je smještena ovdje. Evo, s ove strane dolazimo do planetarija. Evo, možete samo... Znači, tu su svaki vikend, subotom i nedjeljom u 12 sati, odnosno radnim danom u 4 sata, se u cijenu od 20 kuna može doći posjetiti planetari, gdje se održavaju zanimljiva predavanja o zvijezdanom nebu iznad nas. I obično, povodom nekakvih događaja, uvijek može čuti nešto zanimljivo, nešto što je slabo poznato. Evo, sa donje strane nam se prostire pogled na odjel prometa, gdje se zaista može uočiti čitav niz vrlo reprezentativnih vrijednih prometa koji svjedoče razvoj tehnologije cestovnog, željezničkog i pomorskog i avio evoga prometa. Ovaj odjel koji se nalazi iznad prometa se zove odjel otvorenih vrata, odnosno takozvani prsten, gdje se mogu vidjeti od računalne tehnike, razvoja gramofona, magnetofona, kućanske tehnike, rentgenske tehnike, fototehnike, a sa suprotne strane je smješten odjel obnovljivih izvora na kojima se može saznati nešto više o načinu na koji učinkovitije iskorištavamo energiju. Evo, sad možemo se uputiti dalje. Jedan od zanimljivijih odjela je odjel vatrogastva. Što vam možete reći ono tipa o samom izgradnji muzeja, koji su najznačajniji ljudi za vaš muzej? Tako je. Prvi ravnatelj tehničkog muzeja se zvao Predrag Grdanić, a sam muzej je konstruirao čuveni arhitekt Marijan Haberle. Muzej je bio zamišljen, muzej ove prostore dobio tek 1959. godine, zato što su oni bili korišteni za Zagrebački velesajam. Dakle, u tom poroknom razdoblju ova grada je zamišljena kao privremena grada, međutim evo i nakon više od pola stoljeća ona još uvijek služi svojoj potrebi. Naravno, to je skopčano i sa dosta kompliciranim održavanjem, budući da je u potpunosti izgrađena od drva. Sad se nalazimo ovdje u odjelu vatrogastva, gdje je zaista moguće vidjeti jedan lijep pregled razvitka vatrogasnih uređaja za gašenje požara, od ovih prvih parnjača. Ova je konkretno bila služila u Zagrebu, zove se Julijeva parnjača, po jednom zagrebačkom konobaru koji je osvojio pozamašan iznos na lutriji i onda je odlučio darovati dio tog iznosa Zagrebu za nabavu jednog takvog tada suvremenog sredstva za gašenje požara. Isto tako, možete vidjeti, ovdje se nalaze vatrogasne kola za obalne vode, a dalje se nalaze motorna kola sa napadnim ljestvama koja su bila korištena u Zagrebu, dakle u prvoj polovici 20. stoljeća. Nadalje, evo, možete ovdje proći, isto tako vidjeti razvitak različitih sredstava ručnih za gašenje požara. Dakle, posebno školskim grupama je jako zanimljivo da nauče nešto više o požaru, načinu na koji se borimo s njim i kako posebno im se napomene da sa vatrom treba biti vrlo oprezan. Ona je vrlo dobar sluga, vrlo loš gospodar, jel' tako? Da, djeca obijatno imaju veliki poriv popica na kamion, ali izgleda ne smiju. Tako je, ne smiju, a zato što je riječ o muzejskim predmetima i restauracija tih predmeta je izuzetno skupa i zahtjevna.
i moramo ih čuvati za buduće generacije. Sad iz odjela vatrogastva nastavljamo vodu transformacije energije. Evo, možete doći ovdje. Gdje možete vidjeti kako je kroz povijest tekao razvoj parnih strojeva, odnosno motora sa unutrašnjim izgaranjem. Dakako, na samom početku čovjek je koristio ili snagu svojih ruku, tako je, mehaničku snagu, tamo imamo jedan dolak, okretni kotač, pomoću kojega su još u srednjem vijeku dizani vrlo teški tereti za izgradnju katedrala, zgrada. A evo ovdje možemo stati, ovo su različite vodenice, odnosno sustav iskorištavanja snage vode za mljevenje žita, za dobivanje brašna. E tako je, prije nego što smo uspjeli ovladati snagom pare, koristili smo se ovim rudimentarnim načinima korištenja prirodnih izvora energije. Evo ga, znači ovaj čitav odjel je vezan za parne strojeve. I tu možemo vidjeti u stvari dosta ilustrativno kako je tekao taj razvoj. On se prirodno nastavlja tamo na odjelu rudarstva, odnosno nafte i geologije, gdje se govori o dobavljanju ugljena koji je bio glavno pogonsko sredstvo za pogon ovih strojeva. Dosta tih strojeva je bilo u upotrebi u Hrvatskoj. Gore ovaj konkretno je bio u upotrebi u Gorskom kotaru u Prezidu u jednoj pilani i još tamo u 19. stoljeću. Ovaj automobil ovdje je služio jednoj tvornici u blizini Knina. Dakle, svi ovi strojevi su, možemo to tako reći, tehnološki daleko već prevladani. Međutim, ilustriraju koliko dugačak put je čovječanstvo prošlo do razvoja ovih suvremenih motora. Evo, mislim da ovdje možemo se lagano i zaustaviti. Ja vam se jako zahvaljujem što ste nam dali ovaj pogled unutar tehničkog muzeja. Kako vas ljudi mogu pronaći, mislim, gdje, kako radite? Dakle, radimo svaki dan osim ponedjeljka od 9 do 5, a vikendom od 9 do 1. Mislim da je posjetiteljima najzanimljivija možda nedjelja, zato što je u cijenu ulaznice od 25 kuna uključena od 9:30 vožnja starim muzejskim tramvajem. A nakon toga dolaze u obilazak muzeja, u 11 sati je posjet rudniku, vodstvo kroz rudnika, u 11:30 su demonstracije u kabinetu Nikole Tesle, tako da je to jedna zaokružena tura. Isto tako organizirane grupe se mogu pronaći kontakte našeg voditelja odnosa s javnošću Marija Zrne, njemu se najaviti, on će ih rado uvrstiti u raspored i organizirat ćemo vodstva za te grupe. Evo, pozivamo sve gledatelje da nas dođu posjetiti. Cijena ulaznice zaista nije visoka, a može se vidjeti zaista mnogo zanimljivih stvari. Evo, ja vam se još jedan put zahvaljujem što ste nas proveli kroz Tehnički muzej i zahvaljujem se vama gledateljima na pažnji i pozdravit ćemo vas do idućeg javljanja. Doviđenja.